u 13 sata. Evo još samo kratko, jesu li inspekcija ili policija pronašli išta oko toga što ste govorili da su neke desne opcije premještale svinje? Nisam ja rekla da su desne opcije premještale svinje. Ja znam točno šta sam rekla. Ja sam gospodinu Pavličeku postavila pitanje, odnosno rekla sam mu, zamolila sam ga da provjeri da li su osobe koje su povezane, jer je bilo referiranje na izjavu o desnim opcijama, da li su osobe koje su povezane s desnim opcijama možda nelegalno premještale svinje iz općine koja je u tom trenutku bila visoko zarazna u općinu koja je u tom trenutku bila epidemiološko mirna. On nije odgovorio na to pitanje, vjerojatno smatra da ne treba provjeriti, pitao se može li niže, a ja naravno to ne bih ni postavila kao pitanje da ne znam odgovor, već i da ga nemam na papiru. Koji je odgovor? Dakle, odgovor je da su osobe, da je određena osoba, to je utvrđeno zapisnikom inspekcije, premještala nezakonito svinje u vremenu afričke svinjske kuge iz općine koja je u tom trenutku imala dosta slučaja u općinu koja je u tom trenutku bila gotovo 2 mjeseca mirna. Ko je ta osoba? S kim je povezana? Ja sada ime neću ovdje izgovoriti. Zašto? Zato što to nije moja zadaća. Postoje inspekcijski zapisnici, postoje prijave, postoje i odredbe koje se odnose na tajnost podataka. Sve što sam rekla je točno i neću reći ni riječ viška. S kim je povezan? To je za drugu predstavnicu. Evo, kolege. Nije na ministrici da to, naravno, se otkriva što je rekla. Imali još pitanja za predstavnike struke? Pa, dobili ste odgovor. Politički aktiv, radi se o politički aktivnim osobama u nekim političkim strankama. Kao što sam ja u drugoj. Koji?